osim što je pokazao i dokazao da je potpuno nesposoban po pitanju sustava obrane, pokazuje i dokazuje gotovo svakodnevno da je i kratkoročno i srednjoročno, a ja bih rekla i dugoročno, sramota za Republiku Hrvatsku. Referirala sam se namjerno na ovo kratkoročno, dugoročno, srednjoročno, jer vas podsjećam da je ministar obrane čak izmislio nekakav kratkoročni sustav za protuzračnu obranu kakav zapravo ne postoji. Podsjećam da je ministar obrane i koristio Hrvatsku ratnu mornaricu kako bi prevozio biskupe na krizmu na koju su kasnili dok su građani morali čekati onu redovnu liniju trajekta. Podsjećam i na to da je ministar lažno optužio heroja Domovinskog rata. Podsjećam i na to da je ministrova tvrtka, odnosno tvrtka u kojoj je ministar radio, potpisala ugovor sa državom, konkretno sa ministarstvom na čelu kojeg je bio danas USKOK-ov osumnjičenik, bivši ministar Marić, za višemilijunski posao kroz ovih nekoliko godina. Nakon toga je prošla godina dana, pa je sam ministar obrane sjeo u fotelju bivšeg ministra Marića i naravno nastavio taj unosan posao sa svojom bivšom tvrtkom, a u kojoj osnovi je bila i bilo iznajmljivanje hotela za policajce na granici Bajakovo. Evo, ne znam uopće koju odliku ministra Banožića napomenuti, a da ona nije oličenje nesposobnosti ministra Banožića, ali i korištenja javnih sredstava kako bi se umanjila ili oprala iskompleksiranost manjom vrijednošću koju ministar Banožić po, naravno, modusu operandiju HDZ-a liječi javnim novcem. Ova odluka povjerenstva sukoba za sprječavanje sukoba interesa je zapravo potpuno očekivana, dakle potpuno je bilo jasno da je ministar zlorabio svoj položaj i ovlast kada je sam sebi dodijelio stan pod izlikom da eto on ima veliku obitelj pa ta obitelj njemu povremeno dolazi, ali ta obitelj uopće nema ni prebivalište ni boravište na području na kojem se stan iznajmio, dakle u Zagrebu. Potpuno, dakle, neosnovano, a naravno ono što bih ja htjela istaknuti je da je i podnesena kaznena prijava u slučaju gdje je ministar ponovno koristio svoj položaj i ovlast kako bi pogodovao jednom poduzetniku po osnovi korištenja poslovnih prostora, a sve u okviru Ministarstva državne imovine. Ovaj ministar nikad nije ni trebao biti ministar, on je na toj funkciji samo zbog naprosto svoje neprikosnovene servilnosti prema Andreju Plenkoviću i zapravo Andrej Plenković odgovoran za činjenicu da drži na ovoj poziciji ovako nesposobnog i evo, ministra koji zlorabi svoj položaj i ovlast na teret džepova građana Republike Hrvatske. Kao što on nije smio biti ministar nikada, pa kao što i ne smije ostati ministar više, tako ni pravomoćno presuđena kriminalna organizacija nije nikada trebala biti u poziciji da nastavi upravljati javnim novcem, novcem građana Republike Hrvatske.